Znači, mi ćemo se oko izmjena zakona dogovoriti, naravno, sa vladom. Vlada je ta koja predlaže zakon, Sabor je taj koji donosi zakon i nakon razgovora i sa bankama. Međutim, moram reći da ovo nije ništa novo. Mi smo, znači, analizu tržišta završili u prvom kvartalu ove godine. Mi smo komunicirali u travnju već prema Ministarstvu financija naše nalaze i zakonske prijedloge. Mi smo sa bankama već razgovarali i imali smo briefing za pres, kao što znate. U srpnju smo imali i sve smo ovo već izložili, tada niko nije imao, kao što znate, nikakve reakcije. Da možda pojasnim da znamo od kud dolazimo ovdje gdje sada jesmo, znači 2020. godine mi smo krenuli u analizu tržišta prekoračenja, znači imate prešutna i dopuštena prekoračenja. Imali smo 1000 prigovora potrošača, to je otprilike prijavljeno godišnje, 7 na tu temu. I mi smo na temelju toga napravili analizu, to smo vidjeli, vidjeli smo da je velik dio prekoračenja iz onih dopuštenih, kako se zovu, prešao u prešutno. Ideja zakona je bila, koji je donesen puno ranije, da prešutna prekoračenja budu iznimka, a dopuštena glavna. Međutim, kad smo vidjeli da je većina prekoračenja otišla u ovu kategoriju prešutnih, onda smo odlučili da treba ih vratiti, znači u isti režim regulacije, kao i dopuštena prekoračenja na temelju te analize. I to je ono što i danas mislimo i što mislimo da treba napraviti. Naime, kod dopuštenih ograničenja primjenjuje se ograničenje one efektivne kamatne stope i obveza banaka da kada zatvaraju minus, ponude potrošaču otplatu kredita u 12 rata. I mislimo da je to bolje zaštita potrošača nego kad su u ovome prešutnom dijelu, kada te zaštite ne.